U ovo sedmičnom izdanju zabavno-kolažnog programa Radio Televizije 7 Tuzla nedjeljom od 5 govorit ćemo o tuzlanskoj rock sceni nekad i sad. Kakvu ste muziku slušali od 60. do 90. godina? Gdje ste u Tuzli izlazili? Koja vas sjećanja vežu za taj period? Koliko je rock muzika danas zastupljena u Tuzli? Koliko uspjeva da se izbori sa turbo folkom? Ovo su pitanja na koje ćemo ove nedjelje odgovarati sa našim sagovornicima koji su u tom periodu učinili značajan dio tuzlanske muzičke scene, ali toga se ni danas nisu odrekli. Zanimaju nas i vaši stavovi, vaše priče iz mladosti, ali i stavovi mlađih generacija koji su uspjeli da dožive ovaj period zahvaljujući pričama svojih roditelja ili starijih prijatelja. Vaše odgovore, ali i ukoliko imate fotografije iz starijeg perioda, nam možete slati u inbox naše Facebook stranice RTV7 Tuzla, kao i na naš mail redakcija@rtv7.ba. Osim toga, pripremamo i dosta zanimljivog sadržaja za sve generacije i za cijelu porodicu, tako da vas pozivamo da i ovu nedjelju budete uz naš kolažni program nedjeljom od 5.